Dragi moji, u svojim snimkama i objavama vam uvijek govorim u stvari o životu, jer je to moja strast, to je moje proučavanje i svjedočim vam svojim primjerom kako ja nadilazim životne poteškoće. Mnogi od vas koji me pratite ste se i čuli osobno sa mnom, jer imam individualne konzultacije i savjetovanja i kroz različite radionice. I posvjedočili ste kroz svoje iskustvo i kroz svoje teme i dileme ili izazove ili probleme, kako god ćemo to zvati, da uvijek djeluje taj neki isti princip kojeg ja volim zvati pusti brigu na veselje, ili kojeg zovem vjeruj u život ili vjeruj u sutra ili vjeruj u najbolje ili smiri se ili diši. Neki mi čak ono, neki me i mrze kad im kažem sada diši, jer ono, od sad ja imam problem, a ti mi kažeš da dišem. Ali ono što vam mogu reći, evo sad stvarno svjedočim, baš sam imala ovih dana intenzivne individualne susrete sa ljudima koji su bili u takvim životnim situacijama u kojima se, vjerujte mi, nikad ne biste voljeli naći. To su stvarno one situacije od kad su vam dragi ljudi u zatvoru, kad počne neka strašna djela, kada vam neko umire, kada vam je neko strašno bolestan ili dobio dijagnozu, kada netko se mora iseliti iz stana, kada izgubi svoj dom, kada je rastava u tijeku, kada je bolest djeteta u pitanju. Dakle, takvi su to bili termini. Tu vam uvijek dođu ljudi koji su nezvjereni, koji nemaju snage, koji su očajni, koji ono, vidite im na licu i na tijelu da je to jedan ono užas, maltene da nije katastrofa. I uvijek na kraju, nakon tog susreta, vidimo osmijeh na licu i to je ono predivno. I uvijek mi se onda ljudi oduševljeno javljaju, već čak i isti dan da se nešto promijenilo ili vrlo brzo, da je nastupilo neko čudo i da se nešto fantastično pokrenulo ili pomaknulo. I to je u stvari to, nije nastupilo čudo, nego se ljudima promijenila perspektiva, zato se i razgovara da se promijeni perspektiva, da se vidi da postoji rješenja, da nismo zaglavljeni, da nismo kažnjeni, da to nije nešto što se događa samo nama, pa sad nema rješenja. Znači, naprosto se otvorimo kroz taj razgovor i kroz tu energiju. Otvorimo se da postoji rješenje, da ga ne moramo znati, ne moramo ga ni vidjeti, ali vjerujemo da postoji. I onda ta vjera nas nekako duboko u sebi smiri, jer mi stvarno ne vidimo rješenje, mi ne znamo koje je to, ne možemo ga znati. Ali duboko vjerujemo da je tu, da postoji u nekom obliku, i to nas opusti. Naše tijelo se opusti. I onda kad se naše tijelo opusti, kad nije zgrčeno nego je protočno, energija unutar našeg tijela slobodno cirkulira. Mi smo energetska bića. Kada energija unutar tijela slobodno cirkulira, onda ona privlači u svoj život, mi smo eminentno biće kao ono radijska frekvencija, privlači sve ono što oslobađa. Dakle, i naš um otvara za rješenja koje oslobađaju i prilaze nam ljudi koji imaju možda rješenja za nas ili situacije. Onda ću jedan primjer. Jedna se žena trebala, ono, mislim, nema sredstva za egzistenciju, za plaćanje stana, mora u drugu državu. I sad bila je uvjerena da će ju stanodavka potjerati jer nema otkuda. I kad se dovela u mir i kad je s njom iz mira skroz iskreno rekla kakva je situacija, zanimljivo da je dobila prolongaciju. Jer kad mi iz polja iskrenosti sa ljudima pristupamo, ali ono bez straha, sa onom pomirenosti, bit će najbolje kako god bude jer postoji rješenje, uvijek život na to odgovori da nas čitava kreacija i život podrži, jer to tako funkcionira. Kad idemo sa strahom prema nečemu, uvijek će nam život odgovoriti sa takvom situacijom da ćemo se imati čega zaista bojati, jer odgovara na strah. Mi smo izvorište naših iskustava. Ako idem iz mira u nešto, uvijek ću privući mir. Ako idem iz straha u nešto, uvijek ću privući strah. I meni je već pomalo dosadno to stalno iz početka ponavljati, ali očito se mora dok ne klikne.
Jer iako to mentalno znamo, nije kliknulo kao iskustvo, nije nam kliknulo u trenucima kad smo suočeni sa izazovom. Stalno se vrtimo u tom nekom krugu da to ne možemo spoznati u trenutku kad nam treba ili da se ne usudimo tome pribjeći. Mislimo da u trenutku ono tih stresova i izazova da moramo biti stisnuti, zgrčeni, puno misliti, puno raditi, puno razmišljati šta i kako ćemo. U stvari to je potpuno pogrešno. Time svoju energiju zgušnjavamo, time ju blokiramo i ne može doći do rješenja. Mi, sve je već stvoreno, mi smo tu da otkrijemo, da vidimo rješenje, ne da ga pronađemo u smislu da ga moram pronaći svojom glavom, nego da se otvorim, da ga vidim, da ga spoznam. Jer problem uvijek dolazi sa rješenjem u paketu. Ali mi nemamo vjere u to, mi mislimo da je to do nas, da mi to moramo. Ne, mi to ne moramo, mi se moramo otvoriti da primijetimo rješenje. A otvaramo se kada smo u miru, kada vjerujemo životu. A vjera nam je malena. Malena nam je, sitna nam je vjera. I zato imamo problema sa životom. Jer u stvari očekujemo najgore, a ne najbolje. Očekujte najbolje. Uvijek, kako god da izgleda. I dobit ćete.